Neočekivana pobjeda zadarske skupine Riva na natjecanju za pjesmu Eurovizije u švicarskoj Lozani donijela je Zagrebu veliku obvezu. 5. svibnja 1990. glavni je hrvatski grad postao domaćinom tog iznimno popularnog festivala. Odgovornost za izravan prijenos spektakularnog događaja iz dvorane Vatroslav Lisinski preuzela je Radio Televizija Zagreb. Jugoslaviju je predstavljala mlada hrvatska nadolazeća zvijezda Tatjana Mateja Štajči pjesmom Hajde da ludujemo. Hajde da ludujemo ove noći, hajde zaljubi se u moje oči. Iako su pripreme za Euroviziju počele odmah, na užas TV pretplatnika, čak 3 dana prije početka nije se pouzdano znalo hoće li je voditi iskusni dvojac Helga Vlaković i Oliver Mlakar ili glumac Rene Medvešek i beogradska voditeljica Dubravka Marković. Na brzinu je šivana i haljina prekrasne Tajči, koje su žestoko predbacivali da kopira zanosnu Marilyn Monroe. Na samom početku prijenosa iznenada se zaledila slika, što je zaledilo i gledatelje u dvorani. U konačnici sve je ipak dobro prošlo. Pobjedio je Talijan Toto Cotugno, koji je za razliku od drugih natjecatelja već u to vrijeme bio prava pjevačka zvijezda. Insieme. Možda najviše uzdaha izmamila je francuskinja Joëlle Ursil, a zlobnih komentara Austrijanka Simone zbog olišavih fotografija u jednom časopisu. Bilo je to posljednji put da Hrvatska sudjeluje na eurovizijskom natjecanju kao jugoslavenska predstavnica. Već 2 godine poslije za samostalnu Hrvatsku prvi su nastupali mladi Riječani.